Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Vrijeme je za emisiju Među nama. Dodir rukama, ljudska toplina, zagrljaj, potreba da stavimo ruke na drugoga, da ga dodirnemo, pomilujemo, osobito je snažna kada se nekome radujemo ili ga možda želimo utješiti. Čovjek je oduvijek vjerovao da dodir ima posebnu snagu i moć. Postoje li ljudi koji nas svojim dodirom i energijom mogu usrećiti, umiriti, pa čak izliječiti? Kakva su svjedočena ljudi, a kakve spoznaje o tome imaju različite znanosti. U emisiji Među nama govorimo o fenomenu kojeg u javnosti nazivamo fenomenom bioenergije. U uvodnome dijelu ove emisije pobliže vas upoznajemo s radom našeg današnjeg gosta. Zdenko Domančić se gotovo 3 desetljeća na javnoj sceni bavi tretmanima prijenosa energije, kojom je pokušao pomoći ljudima diljem svijeta, a za koju se u javnosti uvriježio naziv bioenergije. Prije 3 desetljeća uočio je prve pojave telekineze, koje su mu odredile i usmjerile životni put, nakon čega se educirao i usavršavao u Kaliforniji u susretu sa stručnjacima za granična područja znanosti. Nedugo zatim je na Rodnom Ugljanu osnovao društvo za proučavanje graničnih područja znanosti, gdje je i započeo sa svojim radom i metodama. Nakon velikog zanimanja javnosti i svjedočenja brojnih ljudi kojima je pomogao, uskoro je došao i na metu vlasti, te mu je rad zabranjen. Sredinom 90-ih nastavio je sa svojim radom u Zagrebu, no nedugo zatim odlazi živjeti i raditi u susjednu Sloveniju. Prvi pisani trag o znanstvenoj provjeri njegova rada zabilježen je u knjizi iz 1984. godine Dražena Jakčina pod naslovom Iscijelitelj Domančić i liječenje bioenergijom, gdje su sabrane znanstvene provjere učinka njegova rada. Slovenska vlada je ustvrdila da je djelo Zdenka Domančića od interesa za Republiku Sloveniju. Naime, Ministarstvo znanosti je na temelju ispitivanja i znanstvenih provjera Instituta za bioelektromagnetiku i novu biologiju zaključilo kako se na temelju subjektivnih ocjena pacijenata te objektivnih mjerila instituta može ustvrditi da je rad Zdenka Domančića u smislu pomoći bolesnima u interesu za zdravlje građana. A usto se i potiče zdravstveni turizam tijekom cijele godine. Seminare edukacije terapeuta koji tretiraju bioenergijom, a na kojima se mogu steći nužna znanja i vještine na tom području, s uspjehom je dosad završilo 1000 polaznika diljem svijeta. Gospodine Domančiću, dobrodošli u emisiju Među nama. Kada ste vi zapravo prvi puta osjetili, spoznali da vaš dodir može pomoći ljudima koji su došli u kontakt s vama? Pa gledajte, nije u pitanju samo dodir. Dakle, danas smo metodu razvili do nečega što je apsolutno bilo nemoguće zamisliti pred 30 godina, a to je da mi obavljamo terapije na pacijentima koji su desetine tisuća kilometara daleko od nas. Sve to je također znanstveno provjereno i svi moji učenici koji imaju nešto prakse rade na isti način i uspješni su. Dakle, kako se to dogodilo? Mislim da je emisija, koliko god bila duga, prekratka, da bi se objasnilo kakav to rast u čovjeku može nastati onog trenutka kad se opredijeli za jedno područje, kad počne proučavati, kad počne putovati, da bi sretao čudne ljude, da bi se susreo sa filozofijama i religijama drugih prostora. Kroz dugi niz godina, dakle, radio sam na stvaranju te metode i u 80. godinama ona je primijenjena, znanstveno obranjena i to ne samo na našim prostorima, nego diljem svijeta i danas, evo već 15 godina radim u Sloveniji, dakle, na zadovoljstvo mojih pacijenata, moje osobno i države u kojoj radim. Kada je bilo to taj prvi puta? Kada ste se i vi sami suočili s time da vaš dodir može imati pozitivne učinke za drugoga? Pa gledajte, teško je kazati kada se to prvi put dogodilo. Naime,
Prvi put sam osjetio da se nešto događa kad sam želio primiti predmete koji su se micali u datom momentu kad sam bio možda ljut ili nedobrog raspoloženja. I to me ponukalo na dalje istraživanje. Danas, nakon stotina i stotina tisuća pacijenata, danas se teško sjetiti ko je bio prvi. Gospodine Domančiću, imate li vi objašnjenje otkud dolazi ta energija koju vi imate? Gledajte, ta energija koju ja imam, kako vi kažete, nemam je samo ja. Dostup do nje je moguć svakom čovjeku kada bi znao na koji način i kako. Ta energija je životna osnova. Ne samo za ljude, nego za sve ono što je živo. Za životinje, za biljke, sve ono što živi ispunjeno je životnom osnovom. Kad se o čovjeku radi, ona ujedno je i osnovica obrambenog sistema. Je li to? Kada imate manje, se loše osjećate. Kada imate još manje, ste bolesni. Kada nikako nemate, onda vas idu pokopati. Dakle, de facto život, životna energija, bioenergija, bios, grčki, život, životna energija. Kad je imamo manje, smo bolesni, tada taj manjak energije treba nadoknaditi da bi tijelo došlo u balans, da bi taj obrambeni sistem, naš unutarnji liječnik, mogao obavljati sve one zadatke koji su mu postavljeni u održavanju našeg zdravlja. Vi vrlo često znate kazati, oprostite, kako je riječ o takozvanoj inteligentnoj, pametnoj energiji. Što time želite kazati? Time želim kazati da donošenjem energije u biološki objekt, u ovom slučaju pacijenta, ta energija prepoznaje i bolest i način na koji će se tijelo nje riješiti. Mi smo samo dispečeri te energije. Ona je inteligentna i u takvim omjerima koji jednostavno za čovjeka nisu shvatljivi. Dakle, mi nemamo mogućnost razumjeti do koje granice je ta energija ispunjena razumom. Na primjer, u jednom eksperimentu na Onkološkom institutu u Ljubljani lijepo se moglo vidjeti da na tu energiju zdrava stanica reagira na način da je vesela, dok karcogena stanica pored nje, dakle, vidi se da opne pucaju, da se ona grči. Na sken mikroskopu se to vidi odmah. Nakon nekoliko minuta oni su tražili da taj eksperiment izvedem in vitro u siliciju, znači u staklenoj epruveti. Međutim, djelovanje je potpuno isto. Imali smo prilike gledati nešto što se još na svijetu nije vidjelo. Gospodine Domančiću, vi ste zapravo, čim ste se pojavili na javnoj sceni, bili vrlo zanimljivi znanstvenicima. I zapravo prije 2,5 desetljeća su započeli sa prvim, da tako kažemo, znanstvenim provjerama onoga što vi radite. Nešto je i zabilježeno u knjizi koju smo uvodno pokazali. Mene sada zanima, vi se nikad tome niste opirali. Vi ste zapravo vrlo rado surađivali s tradicionalnom medicinom i željeli ste te znanstvene provjere. Je li to točno? Apsolutno, ja sam ih isprovocirao. Naime, kada neodgovorni ljudi počnu čovjeka blatiti bez bilo kakvog dokaza ili argumenta, onda je čovjek koji je svjestan da mora dokazati uspješnost onoga što radi, spreman na sve moguće provjere znanosti. Tada sam bio 82. 3. puno mlađi. Danas sam svjestan toga da današnja znanost ne služi znanju, nego de facto visokom kapitalu. Njih ne interesiraju istine koje bi zajednici mogle pomoći, interesiraju ih isključivo i samo istine koje će donijeti veliki kapital. Dakle, u ovom slučaju farmakologija i njezini proizvodi. Znači, nije znanje sve što se etiketira znanošću, jer njime vlada isključivo želja za maksimalnom zaradom. Znači, znanost služi visokom kapitalu. Evo, ja ću se sada poslužiti ovim bilješkama. Naime, unatrag 4 godine snimljen je američki film Think About It.
inspiriran je upravo radom gospodina Zdenka Domančića. Autorski dvojac tog filma su Stefani Kout i Zoran Hochstetter. Vidjet ćemo uvodno insert iz filma u kojem znanstvenici Američkog instituta noetskih znanosti, kojeg je utemeljio čuveni Edgar Mitchell. To je inače 5. čovjek koji se spustio na mjesec. Dakle, film govori o tome, ovaj insert, kako oni promatraju ovo granično područje. Healing with bioenergy, or laying of hands, is perhaps the oldest known method of healing and is practiced around the world. Bioenergy is believed to be cosmic energy, the life-sustaining force of the universe. 5,000 years ago in India, Hindus called it prana or breath. In China, it is named qi, where for centuries this vital energy has been used by Qigong masters to balance and invigorate the human energy field. The Jewish mystical teachings of the Kabbalah describes this energy as the astral light. While throughout Christianity, glowing halos are shown around the heads of angels and saints. There is an electromagnetic envelope surrounding and permeating the body. In ancient Greece, Pythagoras, known as the first mathematician, believed that this vital energy was a luminous body capable of physical healing. And the renowned father of medicine, Hippocrates, described bioenergy as the force which flows through many people's hands. It's not our physical dimension. During the 1970s, a new method of bioenergy healing was introduced to the West by Zdenko Domančić. After treating thousands of people in the former Yugoslavia, his simple and effective therapy successfully underwent rigorous scientific research. The Institute of Noetic Sciences is committed to doing rigorous research, so in many ways we're a sort of a think tank. And we were formed about 30 years ago by the Apollo astronaut, Edgar Mitchell. And Edgar was the 5th man to walk on the moon. An important part of our mission is to conduct cutting-edge research that looks at the interface between consciousness and the physical world. So one of the important ways that we do that is through the lens of healing. We look at ways in which our thoughts, our emotions, our belief system can influence our physiology. So the whole area of psychoneuroimmunology or mind-body medicine was, helped to be birthed by the Institute of Noetic Sciences in our work. More recently, we've become interested in looking at the ways in which our thoughts and beliefs may influence others, even at a distance. So things like biofields, subtle energies, distant healing, prayer, spirituality, all come into the research focus of our work at the Institute of Noetic Sciences. Gospodine Domančiću, vas su jedno vrijeme zvali zadarski ekstrasens, bioenergetičar, iscijelitelj. Koji termin bi najbolje odgovarao onome što vi radite? Gledajte, ono prvo što ste spomenuli, ekstrasens, radi se o super osjetljivosti. Dakle, u stanju smo registrirati puno toga iz spektra koji je vama, normalnim ljudima, nedostupan. Normalnim ne u smislu da smo drukčiji, nego smo određene mogućnosti u sebi stavili u poziciju on. Ne, kako inače normalno, u poziciji off. 99,9% stanovništva ove planete. Dakle, jedan od znanstvenika je spomenuo drugu dimenziju. Ako vi slušate samo Radio Zagreb, vi nećete biti svjesni toga da postoji još stotine tisuća drugih radiostanica. Dakle, sve ono što se događa u tom momentu tamo za vas ne postoji. Sada u ovom studiju ovdje, u istom momentu odvija se tisuće drugih dimenzija i svjetova koje mi nismo u stanju registrirati. Za nas ne postoje. Kao što je teško slijepcu, dakle, vidjeti ljepotu jedne šume u jesen, tako je i normalnom čovjeku nemoguće da spozna
neke druge dimenzije i vidi nešto što se ne može sa naših 5 osjetila registrirati. Znači, potrebno je razviti druga osjetila. Kaže, ovaj znanstvenik kaže, svaki čovjek ima svoju elektromagnetsku ovojnicu. Jednom je jedan fizičar kazao, možda bi bilo bolje i primjerenije ovakve ljude zvati ne bioenergetičarima, nego elektromagnetičarima. Biste li se vi s time složili? Gledajte, ja mislim da su to uvijek nekakva nagađanja. Danas, u današnje vrijeme, čovjek bez neke unutrašnje spoznaje i nekakve opće kulture ne može tek tako ulaziti u područje koje se miješa sa znanošću, sa osjećanjem da Bog zbilja postoji i da jednostavno bez te energije i sile, dakle, šta je Bog za mene? Personifikacija jedne više sile i energije ljudskom umu nedostupne. Ovo ljudskom umu nedostupne je alfa i omega za svakoga živoga. Nema nekih specijaliziranih za to područje više nego drugih. Jel? Dakle, i kod vjere. Vjera u Boga je neotuđivo pravo svakog od nas. Ne postoji monopol na stvoritelja. I to bi trebali razumjeti oni koji se možda malo više bave tim područjem. Mi koji smo došli do određenih spoznaja i te spoznaje u praksi, dakle, namijenili svoje okolini, zajednici, radimo, rezultati su poznati i kontrolirani, ne vidim gdje je tu problem. Osim da se ponovo vratimo da su određene struke također isključivo u službi visokog kapitala. Vi posjedujete tu posebnu energiju, da tako kažem. Postavljam sad pitanje na koji način se vi napajate tom energijom. Odakle ona dolazi? Ona je sve prožimajuća. Ona je svugdje i na svakom mjestu. Tako da ne vodimo računa o tome kada se punimo, kada se praznimo. Naime, kada smo umorni. Kada smo dobro raspoloženi, poletni, i kada smo spremni raditi ono što radimo, tada te energije ima u izobilju. Dakle, ona je nepresušna i, da tako kažem, na našu sreću, nama na raspolaganju. Vi ste možda čuli da mi nikada nismo naplatili. Ja bi naplatio tu energiju da ona moja. Svjestan toga da ona nije moja, ja je dijelim tamo gdje je potrebno i ne naplaćujem. Ne od neke velike humanosti, nego od svjesnosti da mi je data da je dijelim, a ne da je naplaćujem. Gospodine Domančiću, sad ćemo vidjeti i drugi insert iz filma Think About It, a to je zapravo insert svjedočenja slovenskog doktora Jeglića. On je pratio, uočio je promjene organizma nakon tretmana tom energijom, a čitav taj proces promjena pratio je institut Jozef Štefan iz Ljubljane. Vidjet ćemo insert. We began to work, to make research. We have to move to Ljubljana, to faculty, to institute, Jozef Štefan, where we could see the changes after influence of this energy which goes through the therapy, through the hands of healer. We could observe these changes under electron scanning microscope. We can see the crystallization forms of calcium carbonate in the water solution. This is the untreated solution. We can see the different forms after treatment of Mr. Domančić. The form is a flower or blossom. So it's not a chaotic form. It has something to do with life. We could find always the same forms. Different, there's a few types. Which form
we get, it's dependent of the method he's using. This is one of the effects which we can see after this manipulation of Mr. Domančić or his students. Doktore Domančiću, kako ste se osjećali kada je znanost utvrdila ovo? Pardon, ne doktore Domančiću. Ispričavam se. Lapsus lingue. Kako ste se osjećali kada ste vidjeli ove vrlo jasne i vrlo uočljive promjene? Da bi mi došli u situaciju da tako nešto radimo, je bila moja ideja da to bioenergija objasnim i znanstvenicima. Zašto je bios životna energija? Dakle, u trenutku kad smo radili taj eksperiment, ja sam se spojio sa kanalom stvaranja. Dakle, i u tom trenutku su se pojavili životni oblici. Dakle, ne radi se o tome, ova objašnjenje doktora Jeglića je donekle točno. Naime, ja nisam birao oblike. Jednostavno se to kroz mene dogodilo. Znao sam, dakle, kad bi ponavljali takve eksperimente, pojavila bi se ptičica, pojavila se ribica ili nešto slično. Dakle, ono što stvara nije osoba nama slična, nego Boga je ono što poimamo, bez obzira što sam rekao da je nedostupno ljudskom razumu, možemo nazvati frekvencijom i memorijom kroz 100.000 godina. Ta frekvencija prelazi kosmičke prostore u sekundama. Nije potrebno da bi se životom, dakle, oplemenio jedan planet gdje je to moguće. Nije potrebno posaditi nešto. To frekvencijom ide po čitavom svemiru. Frekvencija i memorija je stvaralačka energija. Dakle, opet kazati, ta stvaralačka energija je izuzetno plemenita, inteligentna i sve u superlativu, ali ne hoda na dvije noge. Da. Zanima me sljedeće. Kada ste došli na ideju da sve ono što znate, sve ono što vam je dato, prenesete na druge, da pomognete i drugim ljudima da nauče vašu metodu? Kada se rodila ta ideja da zapravo podijelite to znanje, ta iskustva i s drugima? Duboko vjerujem da je dužnost svakoga onoga koji je primijetio da zna nešto više od druga, da to znanje podijeli sa zajednicom, jer ukoliko to ne učini, onda pred stvoriteljem toga znanja nije ni vrijedan. Tajne, čuvanje tajni, čime se inače služe tajna društva, koji propoziraju vladati svijetom, smatram duboko nakaradnim i nepoštenim prema svijetu u kojem živimo. Naš televizijski autor, ugledni redatelj, gospodin Dominik Zen, također je snimio film posjetivši vas na Bledu, pa ćemo zapravo sada vidjeti također neke inserte, ali i vidjeti i svjedočenja nekih ljudi koji su prošli vašu terapiju. Bolim od multiple i od kad sam saznala za gospodina Domančića puno lakše podnosim multiplu. Znači, tako reći kao da je nemam. Imam dijagnozu na papiru, imam kad idem na magnetnu, vidim da uvijek imam lezije, ali ja podnosim bolest, normalno idem kroz život. Znači, lakše hodam, jednostavno normalna sam i osjećam se super. Ni ja ni moj suprug nismo mogli hodati. Nakon dolaska kod Domančića osjećam se 30 godina mlađom i punom energije. Liječnici ne mogu vjerovati da mi sada hodamo, bez ikakvih lijekova, a to je istina. Bolujem od multiple skleroze. Nalazi magnetske rezonancije potvrđuju bolje stanje nakon odlaska kod Domančića. Oštećenja na mozgu su i dalje vidljiva, ali ih je manje nego prije.
Moja osobna liječnica, specijalistica, bila iznenađena tim uspjehom, te mi je rekla neka i dalje nastavim s tretmanima. Riječima je teško ispričati kakav uspjeh je postignut i koliko sam zbog toga zadovoljan. Iskustvo i osjećaj su u biti prekrasni. Meni je prije 2,5 godine dijagnostiziran non-Hodgkinov limfom. Bila sam trudna 5 mjeseci i u principu mi je bilo dosta teško to i prihvatiti i boriti se s tim i izaći iz svega toga kao pobjednik. Išla sam na terapiju tradicionalnu, prošla sam i kemoterapiju i zračenje i tek sam onda u principu saznala za gospodina Zdenka. I od kad sam prvi put došla, vraćam se redovito. U principu, meni je bolest prošla, ali mi on pomogne da se puno bolje osjećam i sam sigurna da mi se nikad više neće vratiti. Tako da, tu je jedna pozitivna energija, pozitivna atmosfera i jednostavno nisam našla ništa drugo što bi mi na taj način pomoglo. Svaka čast liječnicima, poštujem i isto sam beskrajno zahvalna liječnicima koji su mi pomogli i liječili me u trenucima kad nisam vidjela drugog izlaza. Ja i dan danas idem kod hematologa, ali dolazim i ovdje jer to mi daje nešto što mi tradicionalna medicina jednostavno nisam našla način da mi pruži. Meni je 2001. dijagnosticirana multipla skleroza i onda sam, pošto nije bilo nekih pozitivnih učinaka kroz lijekove i sve te stvari, uvijek išlo na gore, onda mama je čula od neke medicinske sestre u Mariboru za gospoda Domančića, onda sam nekako stupio kontakt s njim i prvi put sam došao k njemu negdje sredinom septembra prošle godine i onda sam negdje početkom maja ove godine išao da slikam na magnetnu rezonancu mozak i sad je to prvi put u 8 godina da su slike pokazale da se bolest zaustavila. Pošto to kad su doktori to vidjeli nismo mogli vjerovati. Da. Kako komentirate izjave ljudi koji su bili u kontaktu s vama? Gledajte, vi ste tu intervjuirali 5 pacijenata. Mi imamo oko 1000 pacijenata mjesečno. Rezultati su otprilike ovakvi. Danas ljudi ne putuju svijetom i ne troše novac ako nisu sigurni da će dobiti ono pošto su došli. Dakle, radi se o bolestima koji se vrlo, vrlo teško kuriraju školskom medicinom. Mogli smo čuti izjave pacijenata. Tih pacijenata sa multiplom ima na 1000 kod mene. I nema jednoga kome ne ide na bolje. Naravno da se ne može u 2 dana dogoditi da neko koji je zbog multiple u kolicima počne trčati, ali poboljšanja oni su evidentna, ona se registriraju na novim nalazima i pretragama u bolnicama. Dakle, iako suradnje nema, mi surađujemo u tom smislu da oni prave nove nalaze ne znajući da su moji pacijenti, dakle, redovno kod mene. Tako da, eto, postoji jedna suradnja na moje zadovoljstvo veliko. Da se u, dakle, medicinskim ustanovama rade kod mojih pacijenata novi nalazi i da je to pravi dokaz onoga što radim s ovom metodom. Ali je zanimljiva i još ova činjenica. Vama dolaze gotovo redovito ljudi iz liječničkih krugova, traže vašu pomoć. Dajte, objasnite mi kako vi zapravo doživljavate tu bipolarnost, da tako kažem. S jedne strane otpor znanosti je snažan, a s druge strane ljudi iz medicinskih znanosti dolaze k vama i dobivaju upravo ono što im je potrebno kao i svaki drugi čovjek. Da li vas je to nekada zasmetalo? Ne. To me ne može zasmetati zbog toga što sam svjestan u kakvom svijetu živimo, kakva je naša civilizacija. Dakle, ona je duboko nepoštena, bolesna. Shodno tome da živimo u svijetu koji je takav, ponašanje ljudi je za mene normalno i shodno ovome što sam kazao i legitimno. Zašto bi čovjek koji je bolestan, a liječnik je, zašto bi pričajući o rezultatu koji sam napravio došao u sukob sa svojom sredinom s kojom radi i s kojom živi? Meni to ne znači ništa. Meni je uvijek drago kad ja pomognem bilo kome, dakle,
Moj stav o medicini je vrlo jednostavan. Ja sam se rodio u rodilištu i bilo bi mi jako drago, samo ta dobra žena vjerojatno ne živi više, zahvaliti se babici koja me pobabila. Znači, apsurdno je govoriti o protivljenju struci kao takvoj. Jel? Radi se o nečemu drugom, radi se o prestižu, radi se o neslobodi. Dakle, ukoliko pripadate jednom klanu, bez obzira šta vi misli, vi se ne smijete tom klanu suprotstaviti, jer ćete imati neugodnosti. To je jednostavno nepoštena jedna civilizacija koja je duboko pokvarena. Dakle, zašto će doći u sukob bilo tko? Ja imam pacijenata iz političkog vrha, imam pacijenata iz svih sredina, dolaze šeici iz Saudijske Arabije. Dakle, to je jedno šaroliko društvo. Međutim, upravo oni koji su svoju slobodu izgubili svrstavajući se u određene interesne klanove, oni moraju šutiti. Mene to ne interesira. Ja obavim svoj posao, za taj posao budem nagrađen i time je za mene posao gotov. Dakle, šta se događa? Ja ih čak ne bi napadao, jer sam svjestan toga u kakvom svijetu mi živimo. Ja nisam bio spreman svoju slobodu dati za nikakav novac. Vi ste pogledali film gdje se meni nudi časna titula Viteza X, da ne spominjemo sada. Jeste vidjeli? Gdje su tu bile gospoda koji su predstavljala jednu zajednicu koja za sebe kaže mi smo krovna svjetska organizacija, imamo moć i novac.